Od kada je formiran šatorski karantin u Gradišci, na prostoru bivšeg carinskog terminala pregledano je oko 80 ljudi. Šef odseka civilne zaštite Gradiška Slobodan Knežević kaže da je prvog dana bilo 46, a sinoć u 20 časova bilo je 38 osoba. Prva grupa prvu večer je zadržana u karantinu na prenoćištu i ujutro je poslana sa rješenjima u kućnu izolaciju. A od sinoć će ostati 24 sata ovdje i opet, naravno, prolaze trijažu, prolaze preglede, opet će biti poslani kućama. Znači, ona priča o zadržavanju od 14 dana još uvijek nije u funkciji. Šta je problem sinoć bio? Došlo je 35 vozila koji su parkirani u krug ovog kampa i niko nije htio da napusti vozilo. Znači, oni se otprilike dolaze iz inostranstva, smatraju da su zdravi i boje se da vuču te šatore i sad tu nastaje, naravno, problem. Oni sarađuju, izlaze, idu na preglede, prijavljuju sve, obezbjeđena im je hrana, ali taj sam sistem kako je zamišljen još uvijek nije baš u nekoj funkciji. Osobe koje su bile u ovom karantinu uglavnom su doputovale iz Italije, Slovenije, Njemačke i Hrvatske. Podsjećamo, šatorski karantin predviđen je za lica koja ulaze u Bosnu i Hercegovinu i za one koji prekrše mjere izolacije. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini od jutros je počela primjena odluke Savjeta ministara o zabrani ulaska strancima u Bosnu i Hercegovinu kako bi se umanjile posljedice pandemije virusa korona.